Bila jednom jedna zemlja vesela, čujte djeco kako nam je prekrasna. Tamo žive vilenjaci, čudna bića, čarobnjaci. Tamo žive male vile, vještice i strašne sile. U zemlji mašte sve, baš sve je moguće. Svijet bajki pun veselja, radosti i lijepih želja. Kad te stisne neka muka, kad ti treba topla ruka, pridruži nam se ti. Svijet bajki pun veselja, radosti i lijepih želja. Kad te stisne neka muka, kad ti treba topla ruka, pridruži nam se ti. Osvanuo je još jedan predivan proljetni dan na zlačanim suncem obasjanom jezeru. Rode su stajale u plićaku i prebacivale se s jedne na drugu crvenu nogu u potrazi za ribom. Ribe su skakale i bježale u dublju vodu da se sakriju. U svom gnijezdu na jajima sjedila je jedna patka i čekala da se izlegnu njeni mali pačići. Druge patke plutale su po jezeru, igrale se i letile unaokolo, a naša majka je grijala svoja jaja i strpljivo čekala. Odjednom jaja počnu pucketati. Jedno po jedno. Kroz ljusku su probili mali, gladni kljunčići. Kako lijepa djeca! Ubrzo su iz jaja izašla 4 predivna žuta pačića i odgegala se na travu. Nakon kratkog života u skučenom jaju sve im je ovo bilo novo. Kako je velik ovaj svijet! Kako je lijep ovaj svijet! Ja sam gladan! Što se sve može pojesti u ovom svijetu? Djeco moja! Ali što je s ovim jajem? Tamo u gnijezdu ostalo je još jedno jaje. Bilo je drugačije od ostalih, nekako svjetlije i veće. Ljuska jajeta počela je pucketati i iz jaja probila glava, pa noge i malena krila. Bože, ovo pače nije kao ostala djeca. Pače je bilo veliko, Kvak, sivo kvak, kvak. i ružno. Njegova braća su se okupila oko majke i odmah ga počela zadirkivati. Kakvo je ovo ružno stvorenje! Kvak. To nije naš brat. Ja se s njim neću igrati. Čuvši graju u pačijem gnijezdu, uvijek znatiželjna susjeda Roda došetala je do njih. Što se to događa? Čemu sva ta buka? Ugleda Roda pačića. O, Kvak. što je ovo? Ružno pače. Da, slažem se. Ova druga djeca su jako lijepa. Naravno da smo lijepi. Ali ovo ovdje... Kvak, kvak. prevelik je i nezgrapan. Priroda ponekad zna biti okrutna. Da. Stvarno si ružan, pačiću. Najbolje da se obojiš u žuto i malo klekneš. Kvak. Ili nešto. Drugi pačići su samo slegnuli ramenima, zafrknuli svojim žutim kljunčićima i odgegali se stazom prema jezeru, a majka za njima. Ostavili su ružno pače samo s Rodom,
koja ga je kljucala, njuškala i proučavala sa svih strana. Ne, najbolje da se ubiješ, to je jedino što ti preostaje. I Roda se okrene, pa krene dalje svojim putem. Malo pače nije moglo shvatiti zašto je napušteno i zbog čega svi govore da je ružan. Kvak, zar sam stvarno drugačiji od drugih? Krupne suze kotrljale su mu se niz obraze u jezero. Pače je gledalo krugove na vodi, a kada se voda umirila, opazio je jedan čudan, sivi lik. Ojoj, pa ja sam zbilja strašan. Ja ću se sakriti da više nitko nikad ne mora gledati moju ružnoću. I zavuče se Pačić u visoki šaš kraj jezera, gurne glavu u mulj i sakrije se. A iz zraka ga ugleda jedna divlja patka u svom popodnevnom kruženju nebom i sleti kraj njega. Kakva si ti to patka? Nemoj me gledati. Da, prilično si ružan. Pusti me na miru. Da nisi gurnuo glavu u mulj, bar bi bio čist. A ovako si i ružan i prljav, a to znači da si i glup. Odjednom se začuje pucanje. Što je to? Ubijeg! Divlja patka poleti i metak je pogodi. Mrtva padne u jezero i oboji ga krvi. Oj, meni, što je ovo? Pomoć! Cijelo jato ptica poletjelo iz svojih gnijezda, a lovački psi utrčali u šaš po ulovljeni plijen. Jedan pas je njuškao i približavao se malom Pačiću. Joj, poješe me. Ma neka me pojede. Ionako sam ružan i svijetu nepotreban. Strašni pas izvirio je iz grmlja, otvorenih ustiju, s obješenim jezikom niz koji se cijedila slina. Joj, meni, joj. Približio je svoju njušku prestrašenom Pačiću i pokazao svoje velike bijele zube. I onda okrenuo se i otišao. Iz dana u dan postajalo je sve gore. Nisu ga ismijavale samo patke, već sve životinje s jezera. Njegova braća su bila neljubazna prema njemu. Ti si jedno ružno biće. A majka ga je ignorirala. Da te bar nikad nisam rodila. Kvak, Na kraju kvak. ružno pače pobjegne i u šumu se sakrije. Tu me bar nitko neće morat gledati. Prođe proljeće, onda naiđe ljeto, pa jesen i oštra zima. A za sve to vrijeme pače je raslo, samovalo i patilo, gladovalo, smrzavalo se, a nigdje nikog da ga utješi i oprosti mu njegovu ružnoću. Kvak. Jednog dana na jezero sletilo jato predivnih labudova i ponosno zaplivalo po mirnoj vodenoj površini. Kakve su ovo čarobne ptice. Najljepša stvorenja na čitavome svijetu. Približio se Pačić jezeru da bolje vidi te kraljevske ptice, a labudovi ga ugledaju i polete prema njemu. O ne, vidjeli su me. Okružili labudovi našeg ružnog junaka. Ubite me. Vi ne zaslužujete gledati moju ružnoću. Prigne nesretnik glavu očekujući smrt. Ali što ugleda u vodi? Ugleda svoju sliku. Ne više sivog, ružnog Pačića, nego divnog, velikog bijelog labuda. U što sam to ja narastao? Dođi s nama, prijatelju. Pa ja... Ti si
najveći i najljepši od svih nas. Pa ja sam labud. Ti si predivan. Hoćeš se družiti sa mnom? S obale jezera gledala ga je jedna patka i uzdisala. Kako je samo dostojanstvena ova divna ptica. Ružno pače bilo je pijano od sreće. Okruženo svojim novim prijateljima, prvi put bio je ispunjen ljubavlju. Protresao je svoje perje, ispružio dugi vrat i srca veselo kliknuo. Nikad nisam sanjao o ovakvoj sreći dok sam bio ružno pače. Čiča miča i gotova priča. Bila jednom jedna zemlja vesela, čujte djeco kako nam je prekrasna. Tamo žive vilenjaci, čudna bića, čarobnjaci. Tamo žive male vile, vještice i strašne sile. U zemlji mašte sve, baš sve je moguće. Svijet bajki pun veselja, radosti i lijepih želja. Kad te stisne neka muka, kad ti treba topla ruka, pridruži nam se ti. Svijet bajki pun veselja, radosti i lijepih želja. Kad te stisne neka muka, kad ti treba topla ruka, pridruži nam se ti.